ja vas pozdravljam sve još jednom. Kako sam rekao, još ćemo se družiti ovdje sa pozornice. Mikrofoni su dezinficirani, znači možemo razgovarati opušteno. Većina vas koja je tu danas sa mnom, hvala vam na dolasku, su već i stari poznanici. Jednom godišnje se nađemo na ovim konferencijama. Nekako tema današnjeg panela su veliki gradovi. Nije to nešto novo što mi ovdje danas otkrivamo, ali ja volim reći da mi često navodimo pozitivne i dobre primjere malih mjesta, ali nekako mislim da je zbrinuti otpad ili oporabiti otpad u malim mjestima puno i daleko jednostavnije nego u gradovima sa više stambenim zgradama i stotinama tisuća stanovnika. Ja ću početi sa gospodinom Zmajlovićem ovaj put. Hvala vam na dolasku. Kao što sam rekao, bili ste ministar zaštite okoliša. Kako vi ocjenjujete trenutno stanje u Hrvatskoj sa odvajanjem otpada? Evo malo da date neki osvrt na velike grade. Da nam date neki uvod u raspravu. Hvala lijepo na pozivu, sve najsrdačnije pozdravljam. Da, pitanje je prilično široko, ne, i uključuje ovu prethodnu raspravu koju smo slušali. Dakle, da ne krenem odmah sa kritikom, mislim da ima i dobrih stvari koje su se odvele u zadnjih, ako gledamo, 10 godina u Republici Hrvatskoj, dakle to pokazuju i brojke. No, mislim da, tako da što se tiče izdvojenog prikupljanja otpada, tu napredujemo. Izgradnji infrastrukture, tu mislim na izgradnji reciklažnih dvorišta. Rade se i centri za gospodarenje otpadom nedovoljno brzo. Dakle, nisu u skladu sa dinamikom koja je predviđena planom. Da ne govorimo o tome da je plan gospodarenja otpadom Republike Hrvatske predviđao i do 2010. godine da će svi biti izgrađeni, pa tu prilično kasnimo. Nekako mi se čini da proteklih 5 godina je tu hrvatska politika gospodarenja otpadom nije bila dovoljno jasna. Dakle, ako gledamo s aspekta investitora i gospodarstvenika, u ovom području gospodarenja otpadom vlada jedna velika pravna nesigurnost. Dakle, zašto se nije dogodila jedna ozbiljnija investicija u području recikliranja otpada? Dakle, zašto nemamo strane investitore? Zato što Hrvatska, prvo s jedne strane, ne pokazuje da uopće poštuje Zakon o gospodarenju otpada iz 2013. godine, gdje je cijeli sustav gospodarenja ambalažnim otpadom trebalo prepustiti tržištu, trebalo provesti javni poziv i tako dalje. To nije učinjeno, dakle, u 5 godina, nego već mi od 2013. godine, kad je zakonom su ukinute koncesije, i dopušteno jedno prelazno razdoblje, mi od 2013. godine do danas imamo sakupljače koji nisu krivi, rade svoj posao, ali oni voze i posluju po starim ugovorima koji su istekli, to im zakon dopušta, a Ministarstvo i Fond za zaštitu okoliša nisu, dakle, taj dio odradili. I onda s te strane vi ne možete niti očekivati da će bilo koji strani investitor doći ovdje uložiti 100 ili 150 miliona nečega, nebitno, i u kontekstu o kojem smo malo prije govorili, transfera tehnologije, iz tog razloga ga ovdje nema. Uloženo je puno u edukaciju, u edukativno-informativne izobrazne aktivnosti, što je dobro, ali to nije pratila sama izgradnja sustava, pa onda možemo, evo, ako kritički to promatramo, možemo se zapitati da li je taj novac i te aktivnosti, da li su one najefikasnije provedene. Ali to je dobro, dakle, to treba pohvaliti. Ne možemo reći da je to novac bačen u vjetar. I što se tiče velikih gradova koji možda najviše doprinose nacionalnim ciljevima, ostvarenju nacionalnih ciljeva, ima pomaka, ali naravno da ne možemo biti zadovoljni sa dinamikom. Dakle, nije samo tu krivnja na jedinicama lokalne samouprave. Mislim da od prebacivanja loptice od države prema jedinicama lokalne samouprave ili obrnuto, zapravo se ništa ne rješava, već treba vidjeti, naći zajednički jezik i vidjeti kako urediti bolje sustav ako regulativa ne odgovara. A u ovih proteklih 5 godina vidjeli smo da su se puno lomila koplja oko uredbe o gospodarenju otpadom, koja još dan danas nije u potpunosti implementirana. Pa čak su pojedine odredbe te uredbe suspendirane od strane Ustavnog suda i tako dalje. Dakle, vrijeme se puno gubi zapravo na
na to, a da, dakle na formalne stvari, a da se svi dionici u sustavu, a tu su jedinice lokalne samouprave jedna od najvažnijih, da se sjednu za stol i vide kako urediti sustav, ne tako da odgovara samo ovima na moru, a da ovima na kopnu ne odgovara ili obrnuto, ne? A to je često puta slučaj. Evo, ja bih toliko za početak da ne uzmem svoje vrijeme. Gospođo Jozić, u današnjem intervju u Poslovnom dnevniku, sad smo ga gledali, ministar Ćorić baš ne prebacuje lopticu, da pače, on ističe Zagreb kao jedan od svjetlijih primjera, ne, da se napreduje. Spomenuli smo ovdje edukaciju, vi ste ju spomenuli u uvodnom govoru, ali ovako sada uvodno stanje u gradu Zagrebu u ovom trenutku sa zbrinjavanjem otpada prema smjernicama Europske unije, kako grad stoji? Pa, meni je drago da, s obzirom da sam evo čest sudionik ovih konferencija, mi smo u prijašnjim godinama, prvo smo pričali o nabavama koje smo pokrenuli za nabavu spremnika, za izgradnju reciklažnih dvorišta, za nabavu specijaliziranih vozila. Onda smo došli u godinu kad smo pričali koliko smo ih nabavili, kad će to stići i tako dalje, pa smo došli kako ih dijelimo, pa kad ćemo ih podijeliti. I mi smo kao grad Zagreb uspjeli u prošloj godini podijeliti sve spremnike za odvojeno prikupljanje otpada i nabaviti dovoljan broj vozila da se mogu svi programi odraditi i zaposliti još i dodatne ljude, pošto se taj broj programa povećao. Mi na kućnom pragu u Zagrebu sada imamo spremnik za biootpad, spremnik za papir, vrećice za plastiku i spremnik za miješani komunalni otpad. Tako, znači, baš smo doveli na vrata da ljudi mogu što je moguće lakše odvojiti otpad. Provodili smo edukacije po gradskim četvrtima i mjesnim odborima koliko su se ljudi odazivali. Mislim da tu trebamo još dosta poraditi. Izgradili smo 18 reciklažnih dvorišta u gradu Zagrebu, nešto oko 11 fiksnih, 19, znači ukupno 11 fiksnih i 8 mobilnih, i radimo dokumentaciju za ova velika postrojenja gdje ćemo mi raditi svoju oporabu tih odvojeno prikupljenih sirovina, a za sada smo potpisali ugovore sa privatnim firmama koje od nas preuzimaju odvojeno prikupljeni otpad i oporabljuju ga dalje. Pa se tako, evo, kad gledam, ne znam da li bi uspoređivala 2019. sa 18. ili 2020. sa 19. kako god okrenemo, imamo jako dobre brojke i veliki porast u odnosu na prijašnje stanje, i mogu onako sa zadovoljstvom reći, ako nastavimo ovim tempom i ovako, da ne bi trebali imati problema sa dostizanjem zacrtanih ciljeva. Ono što me osobno muči u ovom cijelom sustavu, to je da je on skup, on radi velike pritiske na cijenu s obzirom na veliki broj programa. Znači, mi dolazimo u prosjeku u kućanstva grada Zagreba kojih ima, znači mi imamo negdje oko skoro 400.000 korisnika, dolazimo minimalno jedan put pomiješani komunalni otpad, ali uglavnom dva put, u centru grada i tri put. Znači, rećemo dva put pomiješani komunalni otpad, jedan put po bio otpad, dolazimo dva puta mjesečno po plastiku i dva puta mjesečno po papir. Znači, kad to sve zbrojimo, to je veliki broj programa za korisnika, i znači trebaju nam i druga vozila i radnici, radi se i subotom i nedjeljom, i sve se to po kolektivnim ugovorima mora plaćati, tako da je dosta velik pritisak na cijenu. To nas trenutno muči. I još ovo što moramo plaćati oporabu privatnim firmama, mislim, moramo, Bože moj, nemamo svoja postrojenja i naša će koštati, neće, kad mi izgradimo i svoja, neće biti, neće biti besplatno, ali će biti vjerojatno nešto jeftinije nego što je to sada, jer se nadamo da ćemo mi ta postrojenja izgraditi iz sredstava EU fondova, pa da nećemo morati od toga investiciju vraćati, nego ćemo to samo za upravljanje i pogon koristiti. Tako da tu imamo, evo, malo prostora. I šta da kažem? Mislim, s obzirom na ovu svu problematiku koju smo imali prije, to je vezano uz planove gospodarenja otpadom Republike Hrvatske, pa onda naše planove, pa sve ono što prostorne planove koje treba uskladiti sa planom gospodarenja otpadom, kako je to zakonom definirano, dobro smo i uspjeli, evo. Ima naravno puno toga s čim ja osobno nisam zadovoljna, neću nikada ni biti, ali mislim da je dobro imati jedan takav osjećaj, pa da idemo naprijed. Dobro, uvodno, velim, rekli ste, hoćete uspoređivati s 2019. i ovu godinu, ja ne znam da li će se ova godina moći s ičim uspoređivati, kako je krenula s obzirom na ovo novo normalno, ali evo, prije toga, gospođo Beleđić, stanje u Osijeku, ako nam isto ovako možete dati neki uvod ili pregled stanja sa zbrinjavanjem otpada u Osijeku. Pa, evo,
Evo, Osijek se vrlo često ističe kao jedan od velikih gradova, kao jedan od zapravo uzora gradova, usudim se čak reći i najbolji po nekim podacima. Igrom slučaja mi smo sa odvojenim prikupljanjem otpada sustavno krenuli prije 10 godina. Znači, u Osijeku je već od 2010. saživio koncept od vrata do vrata, prvenstveno u kolektivnom stanovanju, jer je to tamo bilo jednostavnije izorganizirati, također u obiteljskom stanovanju, znači pričamo o 6 posuda u svakom ulazu, papir, staklo, plastika, metal, biootpad i miješani komunalni otpad i zadovoljni smo rezultatima. Što se edukacije tiče, od starta smo prepoznali zapravo da sve kreće od najmlađih, da je najbolje naučiti jedno dijete, a onda će ono naučiti mamu i tatu i baku i djedu. Osijek je imao jednu specifičnu situaciju kao neki drugi manji gradovi. Mi nismo na naša odlagališta komunalnog otpada mogli niz godina. Slijedom ratnih okolnosti, sva su ona bila na privremeno okupiranim područjima i sada i kad smo kretali sa sanacijom odlagališta, tome je prethodilo razminiravanje minski sumnjivih područja. Znači, bili smo suočeni sa konceptom, jednostavno smo se vratili u nekom razmišljanju, idemo učiniti sami što možemo i, kažem, ono što bih ja htjela u ovim nekim više kao uvodnim razmišljanjima naglasiti kada razgovaramo ovako općenito gdje smo, što smo, gdje se vrlo često kaže da su jedinice lokalne samouprave spore, trome, ne znam, odnosi centralne vlasti i svih ostalih europskih fondova i svega skupa, mi sve skupa zaboravljamo da smo mi do 2013. Gospodarenje otpadom zapravo poznavali isključivo kao priču o prikupljanju komunalnog otpada i to kao komunalnu djelatnost, što je stvorilo i među našim stanovništvom i populacijom općenito zapravo jednu percepciju kada platiš komunalnu naknadu, platio si i taj odvoz otpada. Može se reći da je percepcija kod onog pojedinca bila pa to bi trebalo biti besplatno, ali čemu plaćam komunalnu naknadu. I onda se događa 2013. održivo gospodarenje otpadom, otpad postaje industrija, nova niša, nova pravila ponašanja. Činjenica je, čuli smo iz primjera Austrije, tvrtki koji se bave, kojima je zapravo gospodarenje otpadom ključna poslovna aktivnost, da je to prostor za zapravo razvoj i mislim da s vremenom ćemo dostići i te modele od javno-privatnog partnerstva i tako dalje. Ono što za Osijek općenito mogu reći, mislim da smo jedan od vodećih gradova kad je riječ o povlačenju sredstava, jer velim, ako je komunalna naknada bila izvor za financiranje infrastrukture vezano za gospodarenje otpadom, onda naravno da nije bilo sredstava. Sadašnji izvori su omogućili, evo Osijek je izvršio svoju zakonsku obvezu, 16. smo sanirali Filipovicu, trenutno se sanira Nemetin, odobrena su nam sredstva, ovih dana je potpisan i ugovor, dakle, za Sarvaš, riječ je ukupno preko 100 milijuna kuna, od čega se 85% bespovratno financira iz fondova Unije, prati fond sa svojih 10% sve te sanacije, tako da stvarno na gradu ostaje svega 5% od ukupne obveze koje je u zakonu 100%. Tako da sam zadovoljna. Gospodine Zmanoviću, gospođa Belajđić je rekla 2013. krenuli smo. Do tada smo sve to promatrali drugačije. 2013. jesmo krenuli, krenuli su nekakve europske smjernice. Često na ovim Croatia Waste Expoima spominjemo jedu stvar, a to se zove lutanje. Da li mi kasnimo samo zato što nismo uzeli jedan smjer i krenuli, nego, evo, sad je izborni ciklus. Dolazi možda, ostaje ista vlada, možda dolazi druga, maknimo politiku na stranu. Da li promjena vlasti automatski znači opet neki novi smjer i onda će opet jedinice lokalne uprave i svi mi tražiti u tom smjeru nešto? Mislim, ne vraća li to na stalnu stepenicu natrag? Pa istina, 2013. je, dakle, godina u kojoj smo ušli u Europsku uniju i to je godina kada je usvojen novi zakon o održivom gospodarenju otpadom.
pa su neke stvari, odnosno ciljevi su preneseni iz europskih direktiva, odnosno pristupnog ugovora. I može se reći da je tada i Fond za zaštitu okoliša intenzivnije ulagao sredstva u, dakle, nabavku opreme, spremnika, kamione i tako dalje, za izdvojeno prikupljanje otpada. Pa onda je zakonom definirana izgradnja reciklažnih dvorišta, dakle ovo što danas svjedočimo, o čemu pričamo, da je na stotinjak reciklažnih dvorišta se je već otvoreno ili je u izgradnji, zapravo to je zakonska obveza koja je 2013. godine bila implementirana. I to je dobro. I uvijek ćete imati od donošenja regulative, efekti se vide nekoliko godina kasnije. Dakle, ne možete očekivati da će se odmah te brojke vidjeti. Što se tiče same strategije države i toga koliko od izbornog ciklusa do izbornog ciklusa se luta, imali smo prilike tome svjedočiti 2016. godine u jednom kratkom mandatu vlade od godinu dana, koja je zapravo rekla, ok, sve što smo do sada radili, više to ništa ne valja, idemo iz početka, totalno novi koncept i tako dalje. Što vjerojatno je legitimno, ali je za sustav neodgovorno. Jer naprosto to je, sustav gospodarenja otpadom je slikovito rečeno kao tanker, dakle brod kojim vi ne možete upravljati kao gliserom. Dakle, ukoliko danas promijenite kurs, to će se reflektirati tek za nekoliko godina, a ne sutra ili za mjesec dana. I mislim da je tu učinjena najveća šteta u tom periodu, jer se donio plan gospodarenja otpadom koji se lomio preko političkih oljana i tako dalje, pa onda kako on nije bio provediv, pa je napravljena jedna, kako bih rekao, improvizacija. Dakle, vlada je donijela uredbu ili odluku o implementaciji plana. Dakle, to ne postoji nigdje, ali se tim aktom željelo zapravo pobeglati sve ono što je bilo u planu doneseno, nije bilo jasno definirano ili uopće nije bilo definirano. Ali dobro, plan je takav kakav je, vozimo po tom planu, mogao je biti i morao biti bolji. I ono što je moja najveća kritika je zato što smo mi sad pričamo iste stvari koje smo prije 5 godina pričali. Dakle, kao da tih 5 godina nije bilo. 2020. godine sretni smo što se dogodilo ono što je trebalo biti prije 4 godine. To je možda najveća kritika. Izgubili smo vrijeme upravo zbog ovog, kako bi rekao, baš lutanja. Lutanja i za vrijeme, dakle, mandata jednog ministra, Dobrovića, a nakon toga imamo kolegu Ćorića kojem ova tema baš nije na visoko na ljestvici prioriteta. Dakle, to se vidi iz javne komunikacije. Općenito, ako govorimo već 3 ili 4 godine, ministar govori da će promijeniti zakon o državnom gospodarenju otpadom. To se nije dogodilo. 3 godine. Zašto? Ja kao predsjednik odbora za zaštitu okoliša u Saboru to vrlo intenzivno pratim, ne, i apelirao sam na to. Nisam emotivno vezan za zakon iz 2013. godine, dakle, on kroz implementaciju je pokazao dobre strane i dosta loših strana. Dakle, ja bih ga prvi nakon 5 godina mijenjao, odnosno izmijenio one stvari za koje smo uočili u praksi da ili su neprovedive, ili je nepotrebno administriranje, ili treba neke stvari liberalizirati i tako dalje, da ne idemo sad u detalje. A dobro, to je možda onda i problem te prereguliranosti. Gospođo Jozić, vi ste cijelo vrijeme tu. Vi ste tu operativno, vi se susrećete sa jednom strategijom, s drugom strategijom, jednim planom, drugim planom, izmjenama planova. I sad kad to pogledate s vaše pozicije, koliko to vama otežava činjenicu da vi za 5 godina ne možete onda vidjeti rezultat koji smo možda mogli vidjeti? Dobro je gospodin Zmajlović rekao, mi smo baš jedan tanker tog tipa koji je trebalo usmjeravati na vodi koja teče. U smislu tih strategija. Da, 2013. bila sam ja kod vas na sastanku kad smo mi govorili o osnivanju tvrtki Centar za gospodarenje otpadom i odmah smo mi nakon 1-2 dana to i osnovali. Išlo se u tom smjeru izgradnje jednog velikog centra, takav je bio koncept. Nešto smo počeli u tom smislu raditi. Onda je se promijenila vlast, dolazi drugi ministar, onda on to sve briše, pa ide drugi koncept, onda nam ta priča više ne treba, pa je naš Centar za gospodarenje otpadom par godina stagnirao. Onda dolazi treći, pa je našao se negdje između tog svega uz ovu
uredbu, pa smo se ajde nekako tu našli neku sredinu, ajde krenuli smo. Pa se, ja mislim da se sad ovo što se radi, da je to u stvari to. Znači mi jedino što se moramo dogovoriti oko ostatnog otpada, onog što nam ostane na kraju, ja se nadam da će tu biti dovoljno pameti da kažemo da trebaju nam određena postrojenja za termičku obradu, da ne izvozimo to i ne plaćamo nekom drugom jer imamo zaista prostora kod sebe i imamo tehnologije koje nemaju štetnih emisija i mislim možemo to iskoristiti s obzirom da smo evo dočekali 2020. i 2021. ili drugu kad će se to već graditi. Puno znači regulativa. Naša i ova uredba koja je trenutno o prikupljanju i odvozu miješanog komunalnog otpada koju je Ustavni sud stavio van snage, nas je ostavila u zrakopraznom prostoru. To traje od kad? Kad su to ono, u siječnju, veljači ove godine, jel tako? Znači mi smo par mjeseci onako idemo po svom, ponašamo se onako kako mislimo da se trebamo ponašati. Znači, ja ne bih rekla da je preregulirano, nego bih rekla da je previše rastezljivo, da mi trebamo sebi sami odrediti što je ispravno ili što nije ispravno i onda se pojavljuju inspekcije, prijave i tumačenja različita od različitih strana. Znači, ja mislim da nije dovoljno regulirano, trebalo bi biti bolje propisano da mi točno znamo po čemu voziti. Onda nama ne bi bio problem. I sama ta uredba, koja je itekako vezana uz gospodarenje otpadom, znači ona nam kreće od načina prikupljanja i odvoza, znači od ovog što ćemo napraviti na kućnom pragu. Kad smo mi sve to implementirali u gradu Zagrebu, gdje imamo 400.000 korisnika, kad smo sve pripremili, onda je Ustavni sud to stavio van snage. Mislim, to je ono da si pucate u glavu. Zaista, znači, ali evo, čipiranje, znači bilo nam je spremno čipiranje i očitavanje elektronsko, to je trebalo na taj način prilagoditi fakture i obračune i tako dalje i onda nam je to sve stavljeno onako na stand by dok sud ne odluči. Ja ne znam kad će sud odlučiti, evo nisam ni od kolega uspjela čuti da li imaju ikakvu informaciju o tome, ali mislim da nije dobro što se to tako radi. Trebalo bi biti zaista jasnije. Gospođo Bilađić, jesu li ti propisi previše okvira daju za lijevo pa za desno, kako nam paše, jel bi to trebalo biti malo sve strože određeno? Pitam vas, ja pretpostavljam da vi isto radite na terenu, vi ste u toj operativi. Pa ja nemam, evo, ja ne dijelim ovakva iskustva da se propisi se mijenjaju, naravno da se mijenjaju, sve je podložno promjenama, pokušavamo napraviti bolje. Mislim da niko ne misle da je bilo tko mijenjao propis zato da napravi nešto lošije. Međutim, ja imam osjećaj da bez obzira na neke promjene i tako dalje, da nije toliko bilo lutanja koliko je bilo neznanja. Neznanja u širokoj percepciji javnosti, neznanja u političkim krugovima, neznanja u onome šta smo potpisali i gdje smo. Mi smo se u jednom trenu našli u situaciji da trebamo prihvatiti direktive, propisali smo neke odluke, pričamo o tonama, uredbama i odlukama, nitko nikada nije izvagao otpad, odvozilo se ili po volumenu, obračunavalo se u paušalu, odlagališta su se projektirala u kubicima. Razumijete, znači mi pričamo o bazi podataka i iz toga svako u danom trenutku izvlači kontekst koji je nekom simpatičniji, nekom nije, ali priča se svodi na to da je Europa donijela direktive. Mi smo članica Europske unije, preuzeli smo stečevine, u to smo donijeli ono što jesmo, a donijeli smo puno toga. Nekad smo možda i preskromni, imamo mi neku kulturu od naših sela, ne znam, od Slavonije ili bilo gdje drugdje, nigdje nije bilo otpada. Znači, nije ni recikliranje, nije ni oporaba, nije ni kružna ekonomija, topla voda. Dakle, sve je to nešto što je ovdje oko nas, samo u danom trenutku ćemo nazvati prikladnim imenom. Ja mislim da, pogledajte, evo i uvodno je bilo govora o waste package iz 18. godine. Mislim, mi sad pričamo o ciljevima koje nećemo dostići ni 20. ni 22. kakvi su nam planovi gospodarenja, a Europa već kreira nove ciljeve za 35. Mi smo u tom paketu za 5 godina tolerancije. Mislim, 25% treba komunalnog otpada odložiti do 22. do 35. će to biti 10%.
za nas će možda vrijediti 40. Čujte, neki ciljevi se uvijek moraju postaviti. Pitanje je kakvi su nam uspjesi, sve je relativno. Koliko su ambiciozni ciljevi, toliki su i uspjesi. Neko je mogao poželjeti da se, ne znam, poboljšaju rezultati za 3%, pa bi premašili rezultat za 50%. Dakle, sve je relativno. Ja hoću reći da u Osijeku od 2010. postoji odvajanje otpada, to je zdrava logika, kako god to nazvali, prema tome što je to u propisu od 2013. Što se radi neka penalizacija, čemu problem? Uredba je, Ustavni sud je rekao to što je rekao oko nekih nijansi, ali uredba je od ranije. Grad Osijek je svoju odluku o prikupljanju donio u roku od mjesec dana. Novi cjenik je naravno izazvao bure i sve skupa, ali prošla je godina dana. Korisnici primjećuju da im je manja količina otpada. Znači, u javnosti se percipira, pa šta sad mi neće odvoziti otpad, ali kad vi korisniku kažete da bio otpad se obvezno vozi jedan puta, jer on taj bio otpad, onaj koji mu je neugodan zbog mirisa i svega ostaloga, je i do sada, ali u sav komunalni otpad jednom ili dva puta, ovisno o dijelu grada, iznosio, a da uz to će platiti samo dio komunalnog otpada, da će mu neko doći po posudu za plastiku, po posudu za papir, jednom mjesečno na poziv u Osijeku je barem tako, papir i plastika su jednom mjesečno, na poziv je staklo i metal, bio otpad je dakle jednom tjedno, komunalni otpad po potrebi. Većina korisnika, ja osobno ne znam, od 4 puta, sada su to 2 odvoza i zapravo je račun manji. Prema tome, ovisi kako se je priča postavila. Mislim, i sama osnovna uredba je neki regulatorni okvir. Vještina je prepoznati. Ja sam uvijek za to da je bolje da nešto nije prenormirano. Činjenica je onda opet u znanju. Jedini problem je onda u tome kako ćemo protumačiti nešto. I nije problem kad jedan grad to tumači na svoj način, jer naravno da Osijek je potpuno neka druga priča od nekog primorskog grada, ima potpuno druge probleme, ali je činjenica da bi inspekcije, kontrolna tijela i tako dalje trebali u tome biti jedinstveni. Evo. Dobro, malo te medijske percepcije, mi to volimo ovo kad vidimo ove loše stvari, ove žute vreće, gospođo Jozić, ili ovaj otpad koji nije odvezen i tako, ali nije baš tako. Kako je u Zagrebu to u ovom trenutku s tim razvozom, odvozom? Pa, znači, točno se zna, svi koji su iz Zagreba znaju da imaju obavijesti kad im ide plastika. I onda će reći da je to, ne znam, subotom u poslijepodnevnim satima. Ali to ne znači da oni iznesu četvrtkom tu vreću jer će zaboraviti u subotu. I zato te vreće stoje po 3 dana. Ne zato što nisu odvežene, nego zato što su ranije iznešene. Isto tako od stavljanja otpada pored spremnika. Znači, imamo puno korisnika koji kažu treba mi mali spremnik, i onda onaj višak otpada stavi pored. Onda ima neko ko stavi pored tuđe kante, pa i tako dalje, i tako dalje. To je ono podizanje svijesti o kojem sam ja pričala na početku. Mislim da nam je to ključna stvar u ovom sustavu cijelom. Ono što je korona pokazala svima nama, to nema toliko veze s otpadom, ali ta riječ digitalizacija. I gledao sam ovu prezentaciju od doktora Opelta, ostalo mi je to nekako u glavi, recimo ovaj način na koji su oni riješili odvoz u smislu da imaju pametne kante i sad kamion zna di treba ići, di ne. Ako možete, gospodine Zmajloviću, pa mogu onda i kolegice malo to prokomentirati, ili to nekakva budućnost? Di smo mi u Hrvatskoj po tom pitanju? Pa tu se radi zapravo o digitalnoj transformaciji, ne samo digitalizaciji. Znači, radi se o optimizaciji poslovnog procesa u ovom smislu koje je gospodin pričao i prezentirao, je zapravo optimizacija tih prijevoznih troškova. To je važno zato što, kao što su kolegice rekle, dakle, ovi troškovi izdvojenog prikupljanja otpada rade veliki pritisak na cijenu te javne usluge. I vi sa jedne strane možete povećavati tu cijenu da pokrijete troškove, ali s druge strane možete utjecati na smanjenje troškova. Ovaj primjer, dakle, te investicija u pametne kante, optimizacija tih prevoznih troškova itd., u konačnici će smanjiti te troškove i vi onda u određenim situacijama ne morate dizati cijenu ili čak možete smanjiti. Ali slažem se sa prethodnim govornicima koji su istaknuli da je zapravo jedan od najvećih problema neznanje, i to od najviših do najnižih razina. Jer u Hrvatskoj postoje određeni mitovi. Dakle, jedan od mitova je da je
gospodaranje otpadom izuzetno unosan posao i da na tome svi jako dobro zarađuju, da su to ekstra profiti i tako dalje. Istina je, postoje određeni segmenti, pojedini tokovi otpada koji su visoko profitabilni i tako dalje. Ali cijela priča košta. Dakle, vi ne možete očekivati da ukoliko mi skupimo otpad i zakopamo ga na odlagalište i zatrpamo sa zemljom, da to jednako košta kao kad vam netko 4 ili 5 puta u tjednu dolazi prikupiti taj odvojeno otpad, pa onda to mora neko obraditi, pa radilo se to i o, recimo o plastici. Ona isto je, ta cijena je volatilna. Dakle, prije 5-6 godina je to bilo puno profitabilnije nego što je to danas. Zato što ta cijena na tržištu varira. Dakle, to su mitovi. Mit je isto tako da ukoliko mi sve izdvojimo, ukoliko izdvojimo sav otpad u našem kućanstvu, danas to neće koštati ništa. I to je teza koja se prije 20 godina valjda pojavila u Hrvatskoj i zapravo cijeli sustav i očekivanja građana sada ovise o tome. To je djelomično moguće, ali ne do kraja. Jer kada bi to bilo besplatno, došlo bi sigurno do toga da ne da bi svi izdvajali otpad, nego da bi taj miješani komunalni otpad završio u šumi, potoku i tako dalje. Tu se morate složiti da ta percepcija građana, evo ja ću čak reći svoje osobne, to je zove McDonaldizacija društva, ako vi dio posla meni prepuštate, a to je da ja stvarno razdvajam taj otpad na kućnom pragu, a onda mi podižete cijenu, ne može zvučati građanima logično. Da, zato što je početna postavka je kriva. Zato što je otpad koji ste vi stvorili, dakle, to je trošak za društvo koji netko mora platiti. To ste u ovom slučaju vi. Dakle, vi ste kupili proizvod, imali ste ambalažu i ne znam šta, i od toga vam je ostao neki ostatak. Dakle, vi ukoliko to bacite u okoliš, to će društvo koštati, sanacije i tako dalje. A ukoliko želite da to netko za vas zbrine, to morate platiti. A onda ste, kao odgovoran građanin, vama je stalo da to ne završi zakopano u zemlji, već da od toga se stvore radna mjesta kroz reciklažu, ponovnu uporabu i tako dalje. Gospođa Jozić podržava, već mi klima glavom na ovo pitanje. Ovaj put se moram složiti s gospodinom Zmajlovićem. Imamo načelo koje se zove onečišćivač plaća. Prema tome trebamo biti svjesni da svi mi koji proizvodimo otpad u našim kućanstvima, da trebamo platiti za njegovo zbrinjavanje. Pa je tako u onoj piramidi gospodarenja otpadom. Prije svega je ono smanjena količina proizvodnje otpada. Znači, trebamo paziti što kupujemo, u kakvoj ambalaži, trebamo se boriti za procese proizvodnje i pakiranja. Znači, ovaj pravilnik u ambalaži bi nam bio jako bitan. Kako se sve to pakira? Kako kupujemo? Je li to rinfuza ili to u nekakvim spremnicima koji će kasnije trebati oporabiti na drugi način. Znači, nikako ne mogu se složiti sa činjenicom da vi to što odvajate doma otpada radite moj posao. Ne radite, nego radite svoj posao i poštujete zakone Republike Hrvatske koji su točno propisali što vi trebate raditi. I ljudi trebaju od toga da krenu. I mi smo malo previše umazili s tim. A i ove priče da kao to je biznis, ne znam, vi na Jakuševac odvozite, ne znam, toliko i toliko milijuna kuna, onda sam ja takvima rekla, slobodno uzmite sve ovo što mi imamo, pa vi od toga napravite svoj biznis. Mislim, mi plaćamo, danas prikupimo papir, došli smo do situacije sa sekundarnim sirovinama, na burzi sekundarnih sirovina, da smo čak u jednom periodu morali plaćati da neko preuzme papir, koji smo itekako prije dobro prodavali. Znači, i do toga dolazi. Plastika se u početku prodavala, danas se plaća da je neko preuzme. I tako dalje, i tako dalje. Tu nema biznisa, tu se trebaju raditi posebne studije ekonomske, ali tu nema te vrste zarade. Znači, to što mi brinemo o svom okolišu, to što mi moramo poštovati preuzete smjernice Europske unije i naše zakone, to je jedna stvar. Znači, to smo se odlučili u tom smjeru. Nećemo sve odlagati, nećemo sve spaljivati, hoćemo ovako i to ćemo raditi. Ali nije niči drugi posao nego od onog ko proizvede otpad. Od teme odmakli digitalizacija Zagreb, je sad ove čipirane kante? Da. Jesu neke? Ne. Što se toga tiče, kod te digitalizacije, recimo mi smo u gradu Zagrebu postavili senzore na zelene otoke. Imamo softver za optimizaciju ruta, to je primjer toga. Na primjer, mi znači imamo u jednoj, zovemo je
pametna soba u čistoći, gdje imamo sve zelene otoke, sve te spremnike za, koji su na javnim površinama za sekundarne sirovine i gdje točno taj senzor nam pokazuje u koja je popunjenost, tipa 50, 60, 70 i sad kad to pređe 80%, to ulazi u planiranje rute, tako da jedan kamion dobije točno gdje ide i ne ide prazniti one posude koje nisu dovoljno pune, nego mu se optimizira softverski ruta i tako se evo štede radni sat, štedi se gorivo i slično. Što se tiče samih korisnika, znači naših 400.000 korisnika, mi se ne možemo priuštiti baš na poziv ni staklo ni slično. Mi smo uz plastiku smo stavili metalnu ambalažu, zaboravila sam tu komponentu i propisali smo koliko često idemo, s tim da ako ima viška može odnijeti na zelene otoke jer ih imamo dovoljan broj, imamo zaista i veliki broj reciklažnih dvorišta. Znači to moramo ispoštivati ove programe, a što se tiče čipiranih spremnika za miješani komunalni otpad, oni će nam biti bitni kod elektronske evidencije pražnjenja. Znači mi taj sustav imamo spreman, on je vezan i za novi cjenik i za sve, ali malo je stavljen sad van snage. To ne možemo još ekskluzivno nešto podijeliti. Novi cjenik ne možemo još ekskluzivno nešto predstaviti, najaviti, ne? Pa on je u svakom slučaju bio planiran da se te cijene podignu. Dosta bi one porasle, zato što čistoća nije 13 godina dizala cijene, čak šta više, kad smo prešli na obračun po volumenu i na koji je se računao po veličina spremnika puta broj odvoza i kad smo smanjili broj odvoza miješanog komunalnog otpada sa 3 na 2, automatski je cijena pala za 30%. Znači mi jesmo imali smanjenje cijene, nismo imali porast. I sad uz ove sve programe, uz ovaj novi sustav, jednostavno je pritisak na cijenu velik. Uvijek vam, kad su cijene u pitanju, uvijek vam tu politika odigra veliku ulogu i razdoblje godine. Izbori, ne izbori, prije ili poslije, mislim to se vidi svagdje, ne znamo koliko ćemo uspjeti, ali ako ne uspijemo mi kroz cijene usluge, onda ćemo morati to namirivati iz proračuna, opet moram, to ide iz... Zločesto, u konačnici to ide iz iste moram kese. Moram zločesto primijetiti da smo onda 2 godine mirni, lokalni su sljedeće, parlamentarni su ove. Pa dobro, ja mislim da Zagreb ipak ima najniže cijene otpada, skoro među najnižim sigurno u Republici Hrvatskoj. Gospođo Belađić, digitalna transformacija u Osijeku kad govorimo o otpadu... To je naša stvarnost. Znači, mi kad smo uveli novi cjenik po prvoj uredbi 16. donošenjem odluke, iza toga 3 mjeseca cjenik, onda se živio krajem godine, znači uvjet da bi uopće pristupili i prišli tom obračunu je bilo da su sve posude prethodno bile čipirane. Znači, u Osijeku su sve posude za miješanje komunalni otpad čipirane. Mi smo zato realno mogli ugraditi u našu odluku i odredbu o kažnjavanju nepropisno odloženog otpada. Bilo je to zanimljivo na sjednici gradskog vijeća, ali su ljudi to doživljavali kao pustu priču, kako je to, pa niko nije vidio gdje je taj čip, kad je to čipirano. I onda kada smo im pokazali jedan film, zapravo koji pokazuje da vozilo, jel, ima kameru i da u onom trenutku kada se prazni kontejner, jer čip očitava adresu vlasnika, u sustavu podataka se bilježi broj pražnjenja, naravno se cijena formira po broju pražnjenja, kada su vidjeli da se vidi sadržaj koji izlazi, onda im je sjela priča da to nije samo tek tako. I velim, sami ste u pitanju postavili pitanje, mi nešto razdvajamo, onda to još netko naplati. Ne, upravo je suprotno. Naplati se ono što nije razdvojeno. Znači, svaka taj dolazak komunalnog poduzeća, odnosno koncesionara ko već ima, jel, prema odluci gradskoj, situaciju da prikuplja otpad, sve usluge odvoza odvojenih komponenti otpada su apsolutno besplatne. Zato postoji naravno onaj fiksni dio cijene koji pokriva uvjetno rečeno tu cijenu, ali velim vam da kada izračunate koliko je to, na primjeru grada Osijeka, unatoč brojnim povikama, nije to bilo nikada ugodno, mislim, uvijek netko iz toga iščitava, opet noži sa 4, ali kad vidi da sve ovo što vozi jednom tjedno neće staviti u zelenu posudu i da će tu zelenu posudu umjesto 4 puta tjedno iznijeti 2 puta ili, ne znam, 1 puta u tjednu, onda je taj račun manji. Jer zapravo je to poanta. Mislim, sva ova druga usluga je besplatna.
U dobrom društvu vrijeme brzo prođe, panel se lagano bliži kraju. Gospođo Jozić, samo kratko, nešto se spominjalo oko te metodologije izračuna koliko smo otpada na razini grada razdvojili, pa mislim šta je bilo da se ovaj glomazni otpad nije uračunavao ili je? Pa prema metodologiji koju ja osobno koristim, kad ja uzimam i glomazni otpad u ukupan otpad koji mi prikupimo od kućanstava i kad uzmem u obzir glomazni otpad koji mi predajemo na oporabu, koji mi ne odlažemo na odlagalište Jakuševac, mi imamo stopu odvajanja 38%. Ono što je ministarstvo objavilo, to je negdje oko 17%, jer oni tu količinu glomaznog otpada uopće ne računaju kao da ne postoji. Ali ipak trebamo biti svjesni, znači, da u tom glomaznom otpadu ima i metala i drveta i sve se to razdvoji. Znači, proizveden je u kućanstvima, razdvoji se, ne znam zašto ga mi ne bismo uzimali u obzir, a mislim da je čak po europskim direktivama i predviđen taj ključni broj da se uračunava. Pa se ja nadam da će Republika Hrvatska to uračunavati, pa ćemo mi onda biti puno bliži ciljevima nego što se prikazuje danas. Znači 38% ipak drugačije od 17%. U gradu Zagrebu ima puno glomaznog otpada i sve to dajemo na oporabu, puno to plaćamo, prema tome to je to o čemu sam pričala. Pa mi tu sebi sami radimo loše. Mislim, ne, prikazujemo dakle, se onda Europi s tim izračunom da stojimo lošije nego što je bilo da to uračunamo. Ili je to sad dakle, pitanje Europske unije? Ne, dakle nije to nešto što mi proizvoljno možemo odrediti. Dakle, metodologija je određena europskom direktivom. Mogli smo birati između dva pristupa, ali u ovom kontekstu to nije bitno. Dakle, u novoj uredbi će metodologija biti za sve zemlje članice jedinstvena, tako da će te dileme biti riješene. Ali mislim da to nije uopće ključni problem u Hrvatskoj, ali ono što je dobro da recimo grad Zagreb kao naš najveći grad ima naravno velike količine glomaznog otpada. One su do prije nekoliko godina završavale na Jakuševcu. Sada završavaju na oporabi, to naravno da košta više, ali ne završi na Jakuševcu. I utoliko su ove brojke za grad Zagreb dobre i pohvalne. Dakle, to je nešto što je dobro. Bez obzira što je to u jednom trenutku u javnosti bilo prilično burno prihvaćeno, ali one slike grada Zagreba sa glomaznim otpadom po ulicama više ne gledamo. Dapače, i taj otpad na kraju završi u obradi, dakle, jedan dio se reciklira ili energetski oporabi. Nažalost, ne, ja mislim, u hrvatskim postrojenjima. Evo, sad smo došli nekako koji uvertiru za moj idući panel, pa ću pitati vas, možete i vi prokomentirati, zašto mi nemamo energane usred Beča, energana, ovdje kod nas je to stalno neko pitanje, te zelenih, te oćemo, te lokacije, gdje je tako veliki problem napraviti energanu i u najkraljoj liniji od toga imati i gorivo i nekakvo grijanje i struju i sve ostalo. Gdje je problem? Problem je zato što se u javnosti uvijek gleda samo jedan segment sustava. Dakle, cjelokupni sustav gospodarenja otpadom, on počinje možda na kućnom pragu, jel? Ali završava u nekom postrojenju, jel? I nekakva obrada postoji, da li je mehanička, biološka ili energetska oporaba. Dakle, ukoliko nemate te dijelove sustava izgrađeno, nemate cijeli sustav i tu se mi vrtimo u krug. I onda se pojavljuju, kako bi rekao, populisti ili popularni zagovornici ili zero waste-a koji je legitiman koncept i kao cilj dugoročni, bez obzira što je nama svima jasno da je nemoguć sustav sa nula otpada, osim ukoliko sve izvezete izvan granica države i onda kažete da ste vi zero waste. Recimo, Ljubljana ima sličan primjer i oni kažu da ovaj dio koji kroz mehaničko-biološku obradu te frakcije koje im izlaze van, oni dakle to izvezu izvan granice svoje zemlje i kaže mi smo zero waste. Ali samo je pitanje gdje je zona obuhvata i koju perspektivu uzmete. Dakle, to u osnovi praksi ne postoji. Dakle, što se tiče energetske oporabe, u Hrvatskoj je to nužno potrebno. Na koji način, koja tehnologija, to je sad ono stručna rasprava. Ali bez toga mi nismo izvukli svu vrijednost iz otpada. Jer i kada govorimo o polimerima, dakle, nije moguće sve reciklirati. Uvijek će ostati jedan dio tog otpada, te otpadne plastike, koje nije moguće materijalno oporabiti, jel tako, reciklirati, već taj ostatak
alternativa je ili ćete ga odložiti i tu energiju zapravo trajno izgubiti, ili ćete ju pretvoriti u nešto korisno, grijanje za Zagrepčane ili Osjećane ili one gradove koji imaju izgrađene sustave toplinskog grijanja. Će se Osijek tako grijati možda? Pa dobro, Osijek ima par modela kako će se grijati. Ono što Osijek očekuje, to je regionalni centar Orlovnjak. Osijek radi iz jednog drugog EU projekta, isto tako uređaj za pročišćivanje otpadnih voda, znači imat će i problem ulja. Te dvije priče ne idu zajedno, mogle bi možda ići zajedno, vidjet ćemo. Uglavnom, projektna dokumentacija je u izradi, bez obzira na kašnjenje, to je naša budućnost, ali htjela sam se osvrnuti na ovo prethodno pitanje vezano za metodologije i tako dalje. Ne samo u strukturi otpada, ima jedan drugi možda način da pokušamo sami sebi pomoći. Znači, ja sam ovdje više puta istakla koliko je grad Osijek zapravo ispred od, ne znam, nekih drugih gradova, da nikog posebno ne navodim. Međutim, grad Osijek je platio takozvanu poticajnu naknadu, jer nije postigao one rezultate koje su zacrtani. I to su ne mala sredstva, upravo zato što je referentna godina 2015. Obzirom da smo već 2010. krenuli sa sustavom od vrata do vrata, mi smo 2015. bili tamo gdje su neki gradovi tek trebali biti neke 2015. ili 2020. I naravno, uvjetno rečeno, kad si odlikaš, imaš prosjek 4,9, pa ne možeš taj prosjek povećati za 30%. Tako da smo mi u tom smislu dobili puno teži zadatak, jer ne znam, svake godine skupiti 80, pa 70, pa 60% manje od ono koliko je bilo 2015. A 2015. smo već bili na neki 30-40% odvojenog prikupljanja. Neki drugi gradovi bi trebali kupovati otpad, a ne bi platili. Međutim, postoji jedna druga mogućnost, a to je mogućnost količine odvojenog prikupljanja otpada. I tu ima prostora za metodološku promjenu pristupa, jer, na primjer, U obračunu tih podataka u Hrvatskoj agenciji za zaštitu okoliša vi ćete zapravo vidjeti podatak samo onoga što je prijavio gradsko komunalno poduzeće Unikom, da je odvojena količina papira, ne znam, plastike i tako dalje. Sve ono što su drugi ovlašteni sakupljači prikupili, oni su prijavili, ali kao zbirni podatak, ne kao podatak koliko je to grad Osijek, koliko je, ne znam, Đakovo ili Vukovar. Znači, a sve to je moglo doprinijeti, ne znam, smanjenju naše poticajne naknade, da ne kažem kazne. Svi trgovački lanci koji dolaze u Hrvatsku, a došlo ih je jako puno u tranzicijskom razdoblju i promjene nekog proizvođačkog ka potrošačkom društvu, koje je također, evo na primjer u Austriji, nema gospodina ovdje, ali onaj graf, jedan slajd koji je pokazao da koliko god radili, mislim, struktura otpada je 20 godina nepromijenjena. Ne, ona je bitno promijenjena. U postotku je to uvijek 40, 60, 20. Međutim, kad bi se gledale apsolutne vrijednosti, kolika količina otpada je proizvedena 2008. u odnosu na 98. jer više puta je ovdje spomenuto gdje smo i zašto smo. Pa naravno, razvijamo se, sa razvitkom stvaramo otpad. Modernije je imati mala pakovanja, modernije je imati u vrećici 7 vrećica i tako dalje. Zato velim, evo, kada bi se takvi neki podaci drugačije prikazivali, mislim da bismo imali puno bolju sliku sami o sebi. Da, u statistici Mark Twain sve rekao, ali ja to sad ovdje ne smijem upotrijebiti na ovom panelu. Gospođo Jožić, neka vaša završna riječ. Vezano uz energetsku oporabu ili nešto? Energetsku oporabu možemo, će biti energane u Zagrebu. Da. Pa ja mislim da je to nužno imati, bez obzira na ovaj koncept kakav imamo sada i sustav sa tom mehaničko-biološkom obradom, trebamo biti svjesni da će nama 30 ili 40% otpada ostati. To možemo nekom plaćati
da energetski oporabljuje, proizvodi energiju ili možemo sami napraviti svoja postrojenja. Danas je tehnologija otišla toliko daleko da su štetne emisije nikakve. Znači više će zagađivati ovi kamioni koji hodaju po gradu tako često i prazne spremnike nego što bi jedno postrojenje za energetsku oporabu otpada, a ne smijemo zaboraviti mulj iz pročistača otpadnih voda koji kao da ne postoji u Republici Hrvatskoj. U Zagrebu ga proizvodimo 50.000 tona godišnje i znači ne vidim, znamo kakvi su uvjeti za korištenje mulja u poljoprivredi i ne bi ga bilo uopće dobro koristiti, nešto malo bi se moglo, mislim da to uopće nema smisla. Tu unutra postoje teški metali i sve, mislim da bi se to trebalo upravo isto bazirati na energetsku oporabu otpada, pogotovo što je transport mulja recimo skup. Prema tome, mi imamo itekako potrebu za izgradnju svojih vlastitih energana. Mislim, niko nama ne brani da mi gradimo te energane. One su dozvoljene, samo što ih mi ne možemo financirati iz EU fondova, jer naše nacionalne strategije, to odnosno plan gospodarenja otpadom, to još uvijek nije predvidio. Nego je rekao, plan je rekao da ćemo mi vidjeti postoji li potreba. Pa sad bi mi valjda trebali napraviti mehaničko-biološka postrojenja, pa onda malo poslije vidjeti kad nam se skupi jedna hrpa ostatka, treba li ili ne. Mislim da to treba raditi zajedno i taj cijeli sustav onda imati zatvoren. Evo, to je moj stav. Hvala. Ja vam zahvaljujem na dolasku, zahvaljujem na sudjelovanju. Molim vas jedan pljesak za moje paneliste i siguran sam da ćemo i dogodine razgovarati, ima tu još puno tema, možda i neke iste ostanu. Hvala vam još jednom.